Mah leptira diže svemirsku prašinu. Ide mi u oči i ne znam kamo poći. Toliko puteva, toliko opcija, toliko vremena. Gledam u daljinu, u divljinu, u planinu. Planina koja daje i obećaje. A vidi sada sreće i veselja, vidi sada koliko rješenja do oslobođenja. Popeo sam se na planinu i vidio predivnu dolinu, punu cvijeća, drveća i sreća. Što se djeca igraju i raduju, što stvaraju i oslobađaju, što ljubav mantraju. Leptir se smirio, ja sam stagnirao, bacam za metak i stavljam metak. Pucam se u glavu, idem na početak. Plutam svemirom sa svom svojom spoznajom, iznad planete gdje sam prije bio dijete, krije se svo znanje, ljubavi i sreće.